Temperature su pale, ali to nije spriječilo naše junake makeover priče, Divnu i Sinišu, da odluče još jače krenuti u borbu za skidanjem kila i jačanje mase. Njihov marljivi trener Mislav za ovaj im je put spremio trening koji će im uz igru i zabavu sigurno brže proći. Dobar dan, kako ste? Dobro, kako si ti? Jeste mislili da ćete u teretanu možda danas, a? A da, idemo. Prevarili ste se grdo. Danas ćemo malo na snijeg. Da vas dignemo iz toplih domova, idemo se malo sanjkat, grudat, trčat, šprintat, imamo tu stepenice, glumit ćemo Rokija, imaš tu most, radiš zgibove, veselit ćemo se u snježnim radostima. Može? Evo ti rekvizit za danas. To se uspjeti. Ajmo, idemo. Dobro. U 7. smo tjednu. Napredak se vidi, ali ne dovoljno kako su naši junaci zamislili. Granice treba pomicati kako bi rezultati što prije nastupili. Uz malu pomoć snijega i zimskih radosti i razbijena je vježbačka rutina, a Divna i Siniša pred sobom imaju nove vježbe. Idemo sada na intervalni, sanjkaški intervalni trening. Ti vučeš jednu dionicu i onda ona vuče tebi jednu dionicu. Ajde, prvi kren, idemo. Ajde. A sad malo teži utek za tebe, idemo. Bravo. Jel dovoljno za danas? Nije, još imamo mali zadatak. Imamo klupice tamo, idemo prema njima. Ajme, šta je to na podu? To je bilo u snijegu. Vajderovi proteini, Isuse Bože, u snijegu, valjda ispalo djedu Božićnjaku iz džepa. Nakon porcije vježbi došao je red na trenerov savjet tjedna. I trenerov savjet je da svi sad lijepo izađete van, iskoristite snijeg za aktivaciju tijela, za vježbu, za zabavu, pojedete svoje klince, susjede, frendove i iskoristite još ove kratke dane hladnoće na snijegu. Sad kad je vježbanje završeno, Divna i Siniša idu na neko toplije mjesto trening završiti proteinskim pripravcima, koji će im pomoći da ubrzaju rezultate koje željno iščekuju. Pa šta vam uopće nije tako hladno, jel' tako? Pa dobro, zagrijali ste se, odradili ste. Dobro ste odradili danas. Dobro, ajde ništa, pa vidimo se sljedeći tjedan. Ajde, vidimo se. Ajde, nije hladno. On je normalan, van je -300. Idući put nastavljaju svoju vježbačku avanturu, ali ne moraju brinuti. Mislav će ih dočekati ipak u